Isto tako Ibrahim a.s. ljudima će predstaviti hađ. Dakle, ljudi do Ibrahim a.s. nisu imali obrede hađa, nego će im Ibrahim a.s. pokazati i naučiti ljude kako se obavlja hađ, sve u svrhu i cilju da se veliča gospodar svjetova. Dakle, hađ, veličanje gospodara svjetova. Zašto? Zato što Allah jedini zaslužuje da bude robovan i da se njemu ibadet jedinome čini. Ibrahim a.s. isto tako će im ustanoviti neke od svetih mjeseci, odnosno svete mjesece, pokazat će im kako se kite životinje koje treba da budu žrtvovane i tako dalje. Stoga znamo da od vremena Ibrahima a.s. u Mekki je zastupljen čisti teuhid, obožava se samo Allah, gospodar svjetova.